Pozdrav, ja sam Mislav Novi Spektor, u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Renault Clio iz 2019. godine sa 203.000 pređenih kilometara. Vozilo dolazi opremljeno 1.5 dizelskim motorom snage 75 konja. Od važnije opreme možemo izdvojiti prednja svjetla za maglu. Vozilo ima manje točkice po haubi i braniku. Dolazi na čeličnim felgama sa ljetnim gumama 15 cola. Također i po vratima skroz sitni tragovi korištenja. S obzirom na kilometre dobro je očuvan, unutra je vanka. Evo je na stražnjem braniku. Lijeva strana vozila u dobrom stanju, isto tako uz sitnija oštećenja. Vozilo smo provjerili i smjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost izvedena u tkanini, super očuvana. Podizači prednjih stakala na struju, retrovizori elektropodesivi, vozačevo sjedalo podesivo po visini, bočnice jako očuvane za 200.000 prijeđenih kilometara. Evo vozilo ćemo pokrenuti. Vozilo uredno radi, nema nikakvih grešaka na instrumentavli. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan s tempomatom, GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, USB A priključak, manualni klima uređaj. Vozilo smo također provjerili s našim dijagnostičkim uređajem te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odličan mali gradski automobil, pouzdanog motora, praktički jedan od najmanjih potrošača u klasi. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostaroj platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji, hvala i lijep pozdrav.